Berlin ostaje drugi najveći dobavljač oružja u Ukrajini poslije Sjedinjenih američkih država, ali neće dati Kijevu krstareće rakete dugog dometa Taurus, rekao je njemački kancelara Olaf Scholz. Njemačka ostaje najveći pristalica Ukrajine u Evropi, međutim mi imamo punu odgovornost da osiguramo da rat između Rusije i Ukrajine ne eskalira u rat između Rusije i NATO-a. To ostaje moja odgovornost, istakao je Scholz na briefingu poslije prvog dana samita EU unije u Briselu. A prema njegovim riječima njemački građani mogu da budu sigurni da će šef vlade preduzeti odgovorne i oprezne korake. Dao sam jasne izjave o raketama Taurus koje se ne mogu promijeniti. Smatram da takva isporuka nije dobra stvar, istakao je Scholz. Berlin je do sada izdvojio oko 28 milijardi evra vojne pomoći Kijevu i u budućim obavezama. Njemačka planira da pruži vojnu pomoć u Ukrajini u vrijednost od 4 milijarde evra 2025. godine. Zelenski je 16. oktober predstavio svoj plan za rješavanje sukoba s Rusijom. A prema tom planu, Kije mora odmah da bude pozvan da se pridruži NATO, da mu se pruži veća vojna pomoć, da gađa ciljeve unutar Rusije dalekometnim oružjem i da bude u mogućnosti da koristi evropsku protivazdušnu odbranu za zaštitu teritorije. Plan također poziva na stvaranje nenuklearnog paketa strateškog odvraćanja u Ukrajini i postkonfliktnu rekonstrukciju zemlje uz pomoć zapadnih zemalja. Plan ima i određene povjerljive tajne anekse koji su predstavljeni samo članicama NATO-a koje imaju značajne vojne kapacitete. A pod parola ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova kritikovala je da je Zelenskog kao skup besmislenih slogana, ističući da Ukrajina gura NATO ka direktnom sukobu sa Rusijom.